Naša ekipa je posjetila porodicu Sahanić u mjestu Bakrači, opština Zvornik. Dočekali su ih Meldin i Ismeta. Ismeta je ostala mlada samohrana majka sa dvoje djece, kćerkom i sinom. Kćerka je imala zdravstvenih problema. Najveća joj je, kako ističe, briga za njenim sinom koji nije sposoban brinuti se za sebe. Ostanite sa nama u nastavku i saznajte u razgovoru koji vam donose kolege Dijana i Ibrahim. Bojrum. Bojrum ima. E, hvala, ma kako rekoše da se zove ovo ovdje mjesto? Kako da ti kažem? Bakrači. Bakrači, ti gledam, mi zovemo ovo Luka. Luka? Jeste. Bakrači, vidjeli smo opšteni Zvornik, jel' tako? Jeste. Vi ste Ismeta, a ovo vam je... Sin moj. Sin. Jeste. Meldin. Drago mi, Meldine. Jeste. I smo dobro došli. Jeste, Bog. Dovela nas se Nada, hajde kaži da upoznate Ismetu ime. Hvala je. Hajde, reko malo. A reče nam da inače često tamo boravite, idete i u Simin Han, u Tuzle, tamo vam je kćerka udata, jel? Ona je udata u Gordovića, živi vama, liječi se vama, kao presata, jel? I liječi se vama i ne mora to da ide vama, a nema go daleko Miliće. Ti je smaraka u dati, čovjek li slaba radi, koga zovni, on i radi i tako. Sin vam, jeli? Zet. Aha, zet. A teško ovdje nema? Teško ovdje nema uslova. Nema, jel da? Nema. Prvo nemam vode. Nemate vode? Nemam vode. Kako nema? Voda je ovdje, da ove dvije kuće mi smo spojili u dvije vode. Ja? I sad mene slabo izvlaci natrat, nimam prvo kopatila, ni dole, ni gledamo. I sad nam nema vode i nosimo nekad brda od gore. Vučemo. Onda odemo u Bakrače, donesemo vode da vučemo. Nema vode. A kad dođe zima, smrzne voda. Hajde ti sad palim vreće, palim sve, da odladim vodu. A ja sama ovo djete nije baš nalažljivo. I neće doći voda nikako. Dok god se ne probije dobar led, ima dobro vijes, skroz, on se nikad neće presušiti. Sad da upalim do ovdje. Ja sam upala do ovdje, upala i telefon i sve, ja sam se jedva iščipala iz vode, popucale cijeve. I hajde ti zovem nekoga, neće nikoga, uzme iz polnice, napravimo nekako nas dvoje, deveramo, nema vod, počeo persati crca, hajde svako me zove na konak, svako čao, svako primi, a nije to hoće se istuširaš, hoće sve, ne može. Nakon naša tam u bratovskoj kući živim, jednu penziju imam, a jedna mi je ošla za kćerkinu operaciju. Šta je bilo kćerke? Oči persala, bila već oslijepila. U Beograd, nije mogla vama, sad je, sad je u redu. I sad ima, ide, voli je stalo nešto glava, dva puta ona je persala ženske bolesti. Ne mera za 7 godina kako se udala. Imate samo kćerku i vašeg sina, jel imate još djece? Nemate. I vi ste sad sami sa njima, to je sad sa sinom sami živite, kćerka je udata. Ja sama živim, sa njim kćerka živi, sa svojim čovjekom joj pomožem. Da, zato što je situacija takva teška. Je, takva je situacija, ali ona je i u ratu poremećena, kao zemljošenci. Ne mre da pamti, išla je u školu. Da? Išla i nije išla. I tako ostala da nije pismena i znao se bako potpisati. I sve, ali ona je da je vidiš samo lutka, vidiš na slikama, lutko bi rekao. Ali šta će tako da je užaloha? I evo kad umrem, ona ima neki dio penzije moje, ostaje pola penzije i ona nju će tu da liješi. Ona moja će ukinuti, a meni je, on je mi najgori. Što se tiče nje, ona je super bezbedla, no znam ja opet, život je taki. Ostave popetara djece pa krenu, ostave. A jeste, ima danas. Ali men da je njega da obezbedim. A šta je s njim, šta je njegov problem? Da je on tam neđe imao, makar 100 kvadrata. Da je čumec, da se zavučemo, da dijete ima gdje živite, posle moje smrti, da ja ne mislim za njim. A šta, a kako mislite tamo, negdje ima ovdje kuća? Ne mene sam. Niko nema tu nikak. Nikog? Nikak. Sve to je to kupilo tam svi u Rajincima, ovo je kupilo na Ljubaćama, ona je imao 70 godina, ovdje je ta muka na Ljubaća, svoje djece. Ja ovo sama pod ovom riku, živila sam evo od godinama. I maline sijala, krastavce, go sijala krastavce, maline, sve sam je radila. Dok nisam počela se persovati. Onda i joj sam se persala. Šta je vam? Ja sam sve i sebi povadila. Bili ste bolesni vi? Jes, persala se, povadila sve i sebi. A kada su nastupili ti problemi s vašom kćerkom, sa njenim zdravim? Ona ima još dvoje papire. Ja sad ne znam koje godine ima i papire. I sad ona stavljena, ona proti kutiju ti bilje smaraka, samo 3 tabletice. 3 tablete. Migrena u glavi, boli je stavljena glava. Ljuče je baš bila ovdje, zavoljela je glava, rekao idu dijete kuće, pa idu doktor. I samo smalokno, samo pritisak je. I ona pije tablete. Koliko ima godina? Koje je godište? Ona je 88. 88. Ja, on 91. 94, 34 i 31 godina. Jeste. Ona nema djece, on je netražni cura, niti smije, ne zna. Naluta tamo, ko nije on. Završio on školu neku, ali nije nikako možda već. Ja ne krim, ja sidim sa svog djeta, on je moje djete, kako je da. Naravno. Ali išao trgovačko, ko da i nije. Da, iziđe na 46. godinu kada mi njega ispisujemo. Da biste vi imali penziju, tako? Da bi ja uletila u 46. godinu. Da. I moj brat Rahmeta, bokser, on je umrao. I on je ošao dole da bi sredio u školi, da samo ja naslijedim tu penziju. Invalidina nije upitna, ona je upitna. Ona sad mora reći da je ne ima, a ova je doživotna, ova radna penzija pija. Ja sam probala da prebacim na njega. Ne mere. I odi u me do brat. Sredi nekako, samo da 3 mjeseca, 4 ide u školu. Još samo da bi ovo jagma 46 godina. A ja sam ostala udovica od 28 godina. E, znači u ratu ste izgubili muž? U ratu. Spao do Srebrenice. Sve od nas su potačale dole i odvali ga u kuću. I nije više nikad nije došao. On došao 5 godina imao kad je se vraćao iz Srebrenice, kad je Srebrenica pala. A ona 5 godina imala kad smo krenuli za Srebrenicu. Kako, gdje ste sve boravili, bili, kad je pala Srebrenica? Sve smo, odao smo mi iz Kamenice putovali, ako vjeruješ, mjesec dana do Srebrenice. Boravali u Cerskoj, babićima gore, u Čizmićima nekijem, pa u Glogovoj, pa u Uraševo, pa u Glodima, pa onda u Jesence, kad smo došli onda u Jesence smo živjeli. Pa onda siđem dolu u Simin Han, pa onda se vratim kući, odjel reko kući. Mi traža mi dan u donaciju. Ja nisam tražao, i da nam je ljudi potpisali ugovor. Ja sam samo došla da primim donaciju, ovo dolom ništa nije ispravno, samo eto pokrili. I ono, nije ona bila srušena. Sjesu onaj krov i ovako sve, ono, ja sam u, on su onaj, nisu nima tersali. Samo su je popravili malo, jeli? Samo stolariju stavili i podpodjeli i gore, ono, izgorela monta, on su stavili onaj, kako se zove se nada, onaj... Egips. Nije ona, lampirija. Ja sam digla kredit, vidim da kuća propadao. Neka makar ona ne propada. Možda nekad moram da ovdje živim, možda ne mogu nje kupiti. Nemam odako, samo se jednu penziju živim, pomozi njem, pomozi sebe, pomozi nam je crce. Moram je kupiti lijekove, onda danas radi, sutra ne radi, predseva. Sve to zavisi do posla. I ja dignem i obložim u kuću. Nađem poštene ljude, odgoju zalića, dođu ovdje. Ona je urodi, obloži kuću. E, onda iziđem iz toga kredita, nisam izišla, prelomim. Ja vidim, eto ulje je bila voda. Da, ovo vidim čovjeka. Bila je ovdje, pa sam je premestila tamo. Ajmo u kuću. Evo mi rekao ste... Ovo dođem ja vam, ja to održajno. Ono nije na mene što se tiče. Da. Ja, ono nije mene, ali ja to održajem i čistim i sjela sam... Doskole mišćenje sam sjela, sjela sam prvo djeca dođe u šupu. Bašću, jel imali ste? Imali smo, sjela smo ovdje, sjela mi zeti i čerka sjela ovdje. Jesi kuće reći? Mislim sam, pa sam kada jeste vi čerke bješe. I sjela sam ja, da bježim, a sad nemam računa otode. Dolazit, da. Ja, ali nisam stvarno zvremana ja. Ja sam sad popila za žondac. Više komentešio sam izaći za Srebrenice. Kad sam se persala, Kad sam činila ga uzbeda, samo 2 kile krompira ponijela. Ja sam sjela gore kod njega drveta, a moj sin bijele pantale nosi na sebi, od ljuba kroća. Ja sam sjela i ne mogu da poda. Ne mere, oči mi stala, ne mogu da poda nijem. Ja znala što sam pomisla u sebe, ko moj sine, dječete majka više, nikad više vidjeti. Dok sam išla gore na ime da postijem krompir. I od tamo, vrti se, tamo i diši, a nema je duša, bila stale oči, iziđe je gore, ima on je Amidjić, čovjeka me, Amidjić je gore živi, ja počnem plakati. Rekla je ovdje umre, pa šta ti? Rekla, ja sam jedva 2 kile krompira da si me neko iznijela da postijem. Rekla, ovdje, rekla, moja Meldin mrtvača, ja sam pomisla, rekla, više da je postijem, neće više vidjeti. Nema je duša, nema. Ne mogu teveta, nemam. Evo, ona sam ko crnac. Ovdje sad svijet vidjeti i sve. A jesam rodila. Rodila sam tuđe njive. Njezno ga dajđe sam nju rodila. Njive do njive. Dok se moglo, dok je zdravio. Dok sam mogla, jes. Malene, pa duho. Pa odim opet čovjek. Odim čovjek koji pomogne cijepati drva. On mi je lojmo, on je čovjek, on je cijepkana. Pa vi da cijepate drva. Da, pomogli ja. Sve. Ja ne lažem ništa, sve istno pričam. Odim opet pomognem njem da mi dušo traktor komšije da dovuče drva. Pomogni, poveže malo, da povedi nama, u meni je sve krene. Da povedi šta će joj rata malna, a on drva. Ja mislim, neće on da 15 dana to isići. Ja poveže malna, sve reda dovede to dugo, povežem i sjećim ja njiha i krenim u jelove. I pomogne mi njemu. Stomak je do zuba. Naslalo crtu stavio. I ja sam za zimi. Noćaš otiću u bolnicu da se porodim. Do zimi je nanijela gronja. Duša mi je bila dosta na ramen drva. Nije to me niko gonija. Ovo rahmetla mu dao lijep dženet. Kaže, samarka moja, samo da ti još nabavim sama. A ja sam od tebe kao velje glave rodom, a kao se mali povezan sa Hasićima. I ja sam tada uveći odim da se porodim. Rodim onu čerku na odim. A jedan je djever umro za vrijeme mira i on kaže kako bilo da nadim u me vlodin, ako budem muško, ako može, ako nadim, kada ono ženska. Rodim njega, kaže, haj Meldi opet, Meldi. Samo da imala slično ime njegovog Ramića. Ja, on je umro za vrijeme mira. Do rodi u Glenicu u Zvorniku. Ja sam sve rodila. I sad ovako, kogod me zove, ja sam rodila u Simin Han. Žena je otac iz Danske. Danskoj budi. Ona je nešto dobila to na lotu, puno nešto para. Ja sam to... Ajde, ako da rodim šta bilo, da sjedim i onda ovam u kamecu posijem, da uvučem i sve, i opet sam rodila Njemice. Ali krvove su Njemice, 15 maraka. Moje suze me liju, krv iznad kata lije, ja čupam dol žile. S onom mašom čupam, udan žulje, joj on. Da imamo još, da se snalazimo. Ne imao ko. Ja sam muška i ženska. I muška i ženska. Ne imao ko. Ovdje sam naš narod. Kad ste došli? I ja krenim u sebe. Vjeruj da ne znam kad sam došla. Želom sam došla nekako među prvijem. Imam ovdje, prije su mene došli, a posle sam ja. Došla da čistim. Ovdje je bila sve drveta. Zaraslo bilo. Zaraslo, sve bukve bile. Drveta. Jo, nisam mogla s vama čistiti, a dan je žen 150 maraka. To je tada bilo veliko. Imao djeca mlada, ja ovdje, rekao, gdje mi koristite vi? Rekao, imam 150 maraka, djeca bi bilo u meni malo. Ja rekao, ne mogu. I on se mene očistile, posle me je zauzat u donaciju. Ja sam došla, pripratila, stanovala sam dole u podromu, sve sredila podrom. Do sam spavala, do sam godam isprava. Ja sam je ruča spremala. To nije moja dužnost, ali eto on se tu rodio, samo eto, što se kaže, omatercale i stalo tu lamperi, još razgust sa monta. On se stavio tam na periju i ovu drvenu ovu kopatilo ostalo tude, mjesto ove žodoloma što je bilo prije. Ostalo je voda. Kako sad da to napravim? A vode ne ima, nestane. Ono zim ima, ali i crpili bovi. Imao narod malo, pa nima nikoga makar sipa i narod vodu. Govedima. Nema i suša. Nema sukuda. Cisterna goran goni bakrače vodu. I ja odim god sa kolicima, ne mogla odvojati se, sklizim ovaj kamen, odim neko lakši bakrače. Nasvimo flaše vode, a nema se džahanja do perizba. Rijeka je zagašena. Prije je bila čista, prosmo rijec, a sad su čakao on za oci baca u rijeku. To više nije rijeka čista kao što je prije bila. A nije, nije? Nije. A u mene nema kanalizacije u rijeci. A u drugi? Ja imam svoje kanalizacije napolje. Ja nju iscrpao ponjeve. On je sve kao bezbedio, iskopao onaj bazin. Da, da, da. Ja uzmem rukavice, kante, pantola, vučim, ja nju iscrpao. On nije proveo do u rijeku. A sad kako se nova vratio, sve je to u rijeku. Nema nikakve kanalizacije. A u mene ima. A odakle ste vi rodom? Ja sam Siće-Liplje. Gdje tu dođe? Je li pripada Zvorniku? Pripada Zvorniku. Ja sam otac. Samo eto preko mogu ovdje otići pješki da mogu. Ali ne bi mogla, ali makar bi ne znam šta bilo. Da zdravlje služi, moglo se, jel' tako? Moglo bi. Išao sam ja prije ovdje osvojijem tam braće. Išao sam ja preko Brzo. Točka smo išli dva puta, ono, kad je na Vašenu. Ja, išli smo pješke, a sad ne bi mogla. Možda bi stigla do 9 sati i noć kapšina ujutro. I Allah mi dao da se usrećim. Allah mi dao u djecu, 4 godine rodim Meldinu moju, čerku. U 3 godine rodim njega. A viš koliki ja. Ni ono će bez me, ni ja mogu bez njega. Znači, kad ste ga rodili, sve je uz vas bilo? Sve uz vas. Ja odem neđe, on odje u me sad, šalem prođe, odje dole. I odje tetke, ja ne mogu ti vidjeti, ona je njega zna, haj kuće. Ako je on neđe, on miće, majko, gdje si majka? Gdje si majko? Gdje si majko? Pa, neće mješati telefon, pa ono, pa ovo, hajde po kući. On ne bi zastao nima sile, ja kažem, kad ostavim sina, ja neću vas krteveti. Ja ode u dom, 2 penzije ti, vada ću ići iz kredita. Ja ode u dom, on poče plakat, ne bi kad tebe daje u dom. Ja prosije pa tebe ranim. Ja ne dam tebe u dom. A nije ga usnalazi da bi nešto radio, da mi ga kajem, da mi upam da ga oženim. On je klon stidan, ne zna da nođe. On napiše čao, nekoga tamo udari, ne znam. Ima li nekada da se sviđa, ha? Nema. Nema. Pa izlazi li se kuda bi se našla kako? Ne izlazi se. Ne izlazi se. Nemaš kim. Nema ovdje drugova. Nema ni tam ni voda. Ima samo kada ga pozdrav iđe malo, voli onaj sport, futbal. Futbal voliš? Hođe srijedom ovako u 2 dana. Na subotu i nedjeljom. Subotom i nedjeljom. On mi je najveća briga. Vjerujte. Opet onaj se udola, pa Bože moj što će živi i voli se i sve. Ja sam njemu rekla što je sa njom i sve da je djete poremećeno kao crnošenci u ratu. Mala se njom ukra, potpazu on je gledam dobro o tom. I crknimo se pijemo vodi. Ali on mi je najgori. Kada mi ga obezbijete, pa čumec. I odmah nek ja umrim, odmah ja ne želim. Noćas nek sutra. Gol kad sam kopala kompire, zaboljelo me, sislo me voda, čovjek čuo ovce, njegov amidža. I meni kaže, pripaz malo ovce. Hajko pripašću, ali ja meni da je red kompirao da je povadim, pa da idem u Tuzlu, hoću doktora. Sam tada tu stanovala ovdje. I oni su meni sve komrave. Meni je upatilo i hoće sad viknite se baheta. Evo ti smara kad ja povadu u red kompira, ne mogu dalje. I siđi mi ozvoj kompira se ostalo, jer sam popolno resta, jedna je reda ostala. I najviša cura i čenčora, ja sam sjela sa njima, kad sam došla na Divić, bila sam koliko je sati, ja sam šla reći da dijete je vodilo oko njegovih godina. Polonci dijete se sjete, rekao, gotovo je sad. Mane ići ko poginje dijete, boji da ja umre, vi da dijete poginje tuđe. I ja tamo i on duđim ja do Snahinjike mlađe. A jes veliko, ja idem isto kuda stava na peskočim ničim međe. Lupo je, ne merem, ne vidim ništa. Nije mi dao zderat. Ja pijem voda od morki. Od morki, ako stitnu žlijed, ako nagnem, pa sam ja u nju moram da vratim. Ja ne smijem proziti, gotovo ne moram da povratim duše. Zakašem se isto kada vod mi se izgleda bode. Jo, hođa sreće, meni, pa ne mogu da usmrtnim, izvinite. Ne mogu da usmrtnim, on je gore onda zaguši. I drži, ne da, i ja jedu nekako patišim. Tako je. Borilo se, radilo se, nisi smjelo predać, jel da? Pa kakvi bogam sam sijala Amidžinu njivu, svoju njivu, to je sve jedan nedogri, samo međe dijelne. Za vrijeme mire, pa od, pa drva, pa kuća voliko, pa djeca. Sve sam rodila. Još sam šela gdje idem u... Uzajmala se prije. Da. Ošla sam nekom čovjeku, joj zove, jer sam se samo uspravila. I on rekao, šta se ga neću imenovati, čovjek je mrtav, umro. Kaže, šta se uspravila, sagnu se. Ja kako sam se sagljela, srpi men po ruci. Eko, vola Ismeta, i pa nećeš više nikome na žetvu. Žeće se ona u svoje njive i kopati, pa sjedi sad kopam. A dova sjedi. Moje pa kad god okopam. Njivu okopam, ogrnim, dok je dole okopam ogrnim, stigne drugo njiva za ogrta. Tuđim rahmetu sve kad pomogni. Da li je bilo 50, da li je 100 kila graha. Pola Amidž, pola men, Ismet. Ja sam sve tu s vama. Njom ljudi Beograd, rodi u Beograd, ljudi pomogni me. Rodila sam ko robot, ali nikom nas ne vidi. Nikad. Tako je to uglavnom. Nikad. Da kažeš, što ste ikad rodila? A ima ona i gore. Ona je pravidna. Ja, sve se od te para kad ima on. Mogu sad tebi kazat nešto kad ti ne znaš i se nadi, ne razumiš me, razumiju ona i gore. Ništa drugo. Ne predam više nikom ništa. Ali kasno je. Uvijek bio se rekao, čuvaj se, i ako niješ ti ništa, nija čuvaj. To je sve bio, hajde. Evo, Ismeta, hvala vama što ste vi podijelili vašu priču sa nama, pa evo ja ću pitati vas onako za broj telefona da stavimo ovaj video, ako vas bude htio neko pozvat, kontaktirati, slično, hoćemo moći to, ha? Pa može, ima. Nema veze, mi ćemo to staviti u video, ili znam je ludi napametno, ha? Hajde, kaži mi, koji je broj telefona? 060. Dobro. 3-2. 5-6. 8-7. 9. Jel imam Evludin broj telefona, ha? To je baterija. Dobro. Evo, bit će broj telefona. U meni ne valja naš internet i telefon i zato naš... Možda se koja djevojka javi. Nego ume se nečiji. Slab internet. Nek zovu djevojke na majke. Nabroj me, nek zovu. Ako budu zvali. Nabroje ti nekad i nabroje 8 mreza, totalno. Loša mreza skroz, još ima ona 6-3, ima i B i A, ali loša mu skroz mreza. Loša, znači do telefona je sigurno, jela. Neki je onaj divin čovjek uzeo telefon do njega otada, ali slab mreza skroz, vidi preko meni. Ja podijelim internet. I tako ide. Ništa, hvala vam puno na svemu. Nima, ćemo nešto se ni kahve, ni sve. Hvala vam, pa niste ništa trebali. Mi smo naučili samo da uđemo lijepa priča ako smo žedni, čaša vode taman. Niste ništa dužni. Pa nismo dužna, želimo da počastima. Hvala vam, Boga mi pravi ste domaćini. Evo, hvala i našim gledalcima što su otpratili cijelu priču do kraja. Ukoliko poželite da kontaktirate Ismetu i njenog sina Mevludina, možete ih pozvati na broj telefona 060-3256-879. Oni se nalazi u Bakračima, nasilje Luka, to pripada Kamenici, Gornjoj ili Donjoj? Donjoj, opština Zvornik, naravno. Eto, hvala vam još jedan put puno i hvala vama, dragi naši gledalci, što ste uvijek i vas za to za nas i za oni koji vas trebaju. Evo, šaljemo vam puno lijepih pozdrava i puno lijepih želja. Ostanite uz program televizije Tata Brada.